sada pažljivo slušajte ovaj zadatak. Na planetu Z kokoši nesu jaja u boji. Zuz je Ivanu donijela osam plavih i tri crvena jaja. Ivan ih je stavio u kutiju. Evo, ja sam donijela jednu kutiju. Da vas malo podsjetim kako izgleda kutija za jaja. Evo, znači znamo da u kutiji za jaja imamo deset mjesta dakle u kutiju stane deset jaja kao jedna desetica danas će nam to puno pomoći u rješavanju ovog zadatka pa da vidimo što to moramo odgonetnuti koliko je jaja zuzi donijela znači rekli smo zuzi je donijela osam plavih i tri crvena jaja nas zanima koliko je to ukupno jaja kako ćemo to izračunati. Izračunat ćemo tako da zbrojimo 8 i tri. Zanima nas i koliko je kutija Ivanu trebalo da pospremi sva jaja. Znači, prvi pribrojnik je 8, drugi pribrojnik je 3. Osam plavih i 3 crvena jaja. Ivan je krenuo slagati jaja u kutiju rekli smo da kutija ima deset mjesta dakle u svaku kutiju stane deset jaja on je prvo krenuo slagati plava jaja jedan dva tri četiri pet šest sedam osam evo ga plava jaja su smještena u kutiju preostala su mu još tri crvena hoće li tri crvena stati u prvu kutiju pa da vidimo. Jedan, dva, neće. Dakle, u prvu kutiju, odnosno u prvu deseticu, nisu stala sva tri jaja, pa je Ivan jedno jaje prenio u drugu kutiju ili drugu deseticu. E sad mi već jednostavno možemo računati, to jest znamo koliki je zbroj. Možemo prebrojati jaja, pa vidjeti da ih ima 11 ili još jednostavnije. Ako znamo da je u prvoj kutiji 10 jaja, a u drugoj kutiji jedno jaje, 10 plus 1 jednako je 11. Dobro, ali kako biste ovaj zadatak izračunali da nema ovih ovdje kutija i jaja, da vam nije to tako prikazano? Sada ću vas naučiti. Dakle, 8 plus 3 osam plavih jaja, tri crvena. Znači, rekli smo da imamo tri crvena jaja. Nisu sva tri stala u prvu kutiju. Pa smo dva stavili u prvu, a jedno jaje smo stavili u drugu kutiju. Znači, 2 plus jedan. Tako, dakle, broj tri rastavljamo na dva pribrojnika. Dva i jedan. Rastavljamo do desetice. Pa pogledajmo. Znači, broj 3 smo rastavili na dva pribrojnika. 2 plus 1. Dva jaja u prvoj kuti i jedno jaje u drugoj kuti. I sad mi zapravo vrlo lako dalje računamo. 8 plus 2 plus 1. Znamo da je 8 plus 2 10. Samo još dodamo pribrojnik, treći pribrojnik, 1. Dakle, 10 plus 1 jednako je 11. Znači, vrlo je važno da kad dobijete ovakav zadatak, pogledate prvi pribrojnik pa razmislite koliko od tog pribrojnika ima do 10. Znači, koliko imamo od 8 do 10? Odnosno, 8 plus koliko je 10? 8 plus 1, 2. Znamo da broj 3 rastavljamo na dva pribrojnika. Ako znamo da je prvi pribrojnik 2 onda znamo da je drugi pribrojnik 1 jer su 2 plus 1, 3. Ako netko nije shvatio ovaj način, pokušat ćemo objasniti kako to izgleda na brojevnoj crti. 6 plus 7. Evo, ovdje je brojevna crta. Do 20. Rekli smo, prvo pogledamo prvi pribrojnik. Prvi pribrojnik je 6. Koliko imamo od 6 do 10? Pronađemo 6 na brojevnoj crti. Pogledamo koliko imamo do 10. 4. 1, 2, 3, 4. Znači, rekli smo da moramo broj 7 rastaviti na dva pribrojnika. Znamo da je jedan od ta dva pribrojnika 4. A koliko je onda drugi? 4 plus koliko je 7? 4 3. Evo ga. 4 plus 3. Znači 6 plus 4 plus 3 isto je kao i 6 plus 7. Ali smo se mi to ovako pojednostavili da možemo jednostavnije izračunati. Dakle, pribrojićemo ćemo do desetice i onda ćemo samo broju 10 dodati koliko je još ostalo. Sad jednostavno računamo, ovo nam je već poznato. 6 plus 4 je 10 i dodamo još 3 to je 13